Svi pričaju o obnovljivim izvorima energije, no stočar Mario je s riječi prešao na djela. Otkada je izgradio bioplinsko postrojenje, više ne brine o visini računa za grijanje i struju. Poljoprivrednici, prijeđite na obnovljive izvore energije. Iskoristite potpore programa ruralnog razvoja do 1 000 000 eura. Snizite troškove energenata, čuvajte okoliš, postanite konkurentniji. Više na ruralni razvoj HR. Sufinancira Europska unija.